Ovo što se radi Bošnjacima, kaže Ugljanin, novi je talas izliva svih oblika mržnje srpskih ekstremista. Država preko, kako ih naziva, svojih Bošnjaka, fudbalskih klubova, opravdava dovođenje u Novi Pazar velikih policijskih snaga koje blokiraju grad, stvaraju prividnu sliku vanrednog stanja. Ovo što se dešava, ovo je podvala državnog vrha. Ovo je izazivanje krize od strane državnog vrha i predsjednika vlade, i predsjednika skupštine, i predsjednika države. Tačka. Načelnik policije u Novom Pazaru, kao i policija Srbije, bili su dužni spriječiti unošenje bilo kakvih rekvizita na stadion. Poručuje također da je obaveza policije u Prijepolju bila osigurati prostorije parlamentarne stranke. Mi djeca nismo. Mi smo legitimni predstavnici Bošnjaka i mi ćemo se vrlo pojaviti kod međunarodne zajednice ili da se Bošnjacima obezbede prava koje im pripadaju i obezbedi da Bošnjaci uživaju ustavom i zakonima zagarantovana prava, ili ćemo tražiti neko treće rješenje uz posredovanje međunarodne zajednice. Međunarodna zajednica, podsjeća, priznala je Republiku Srpsku kao genocidnu tvorevinu, a još nije uvažila legitimno izraženu volju građana na referendumu za autonomiju, pa su, kaže, dvostruki aršini uzrok problema na ovim prostorima. Najavljuje, tražit će nastavak razgovora s premijerom Vučićem započetih prije 2 mjeseca kako bi spriječili negativne pojave i našli zajedničko rješenje.